Pozdrav ekipo, u ovom prekrasnom gradu organiziramo konferenciju Coach to Coach. To je konferencija koja je namijenjena svima koji sudjeluju u radu sa sportašima i rekreativcima. Prva konferencija koja povezuje fitness trenere i kondicijske trenere. Od 18. do 20.11. ovdje u Dubrovniku ćete moći slušati mnogobrojna predavanja, panel diskusije, sudjelovati u razmišljanjima, razmjenjivati stavove i iskustva sa kolegama trenerima. 18. do 20.11.